This is the voice of Free Croatia. Vi slušate glas Slobodne Hrvatske preko radio postaje WNYE 91.fm New York ili preko naše internet stranice gdje nas uvijek možete slušati na zahtjev Hrvatski radio ny.com. Dobro jutro, dragi slušatelji, i dobrodošli na naš Hrvatski radio program. Naša adresa je Hrvatski radio klub 37 18 Astoria Boulevard, Astoria, New York 11103, a za vaše želje i obavijesti broj telefona je 718 726 9662. Danas je subota, 26. rujna 2020. godine. Današnju emisiju uredio, glazbu odabrao i tonski realizirao Ivica Gašparić, a kroz program će vas voditi Jasna Prelec. Poštovani slušatelji, mi vam želimo dobar prijem naše emisije. Sutra bit će bolje, al znam da samog sebe lažem. Godine su prolazile, vjerovali svi smo, zna se, sad nam naša Slavonija ko 13 živi prase. Volim Liku, Dalmaciju, Zagorje i Podravinu, Herceg, Bosna, srcu prija, Slavonija najmilija. Volim Liku, Dalmaciju, Zagorje i Podravinu, Herceg, Bosna, srcu prija, Slavonija najmilija. Dobro jutro, dobri ljudi. Još jednom dobro jutro svima vama koji ćete i ovo subotnje jutro, prve subote ove jeseni, biti uz naš i vaš Hrvatski radio program, a koji u vaše domove dolazi punih 51 godinu. Drage slušateljice i dragi naši slušatelji, kao što nam i kalendar pokazuje, subota je i to prva ove jeseni, pa ćemo i današnju emisiju započeti u jesenjem ugođaju. Još jednom vas sve skupa lijepo pozdravljamo, a naša jedina želja je da vam ovo subotnje jutro, naravno prije svega poželimo dobro zdravlje, budite nam sretno, veselo, te da uz vašu već uobičajenu jutarnju kavu, a možda i pokao domaću rakijicu, uživate uz naš i vaš radio program u kojem među ostalom donosimo. Javljanje našeg stalnog izvjestitelja iz domovine, gospodina Ante Perana, te naših duže brižnika fra Nikole Pašalića i veličasnog Vedrana Kirinčića. Biti će tu i dobre domaće glazbe kao i drugih zanimljivosti, zato ostanite i ne mijenjajte valjnu dužinu svojih radioprimnika, već ostanite s nama. Mnogo puta smo do sada najavljivali da nas uz 91.5 FM možete slušati i preko naše internet stranice croatianradionu.com, a posjedujemo i Facebook grupu koja glasi Croatia Radio NUC, gdje nas možete pratiti i naravno javiti se, hvaliti, kritizirati, predlagati nekog, pozdraviti ili bilo što, samo nam se javite, jer s time pomažete jedini hrvatski radio na obalama Atlantika i istoka Amerike, a mi ćemo vam odgovoriti na svako vaše pitanje. Dragi naši, evo zakoračili smo u jesen koja zna biti isto toliko lijepa kao i ljeto,
ali ipak morati ćete se složiti s nama, ništa nam ne može zamijeniti ugođaj ljeta, sunca i mora, a vi koji ste ovog ljeta odmarali na prekrasnom plavom Jadranu, to najbolje znate i vjerujemo da ste još uvijek pod dojmom sunčanih plaža, pečene janjetine, dobre domaće ribe s gradela i druženje s familijom i prijateljima. No ostavimo ljeto, sunce i more lijepim sjećanjima, a mi se prepustimo čarima jeseni, a za početak jedan šta drugo nego predivan glazbeni broj. Rano, zajesenilo, rano, ja sam želio jesen na granama, ljubav na usnama, ljubav na usnama. Jesen na granama, ljubav na usnama, ljubav na usnama. A nakon ove predivne pjesme, evo nekoliko riječi o jeseni, tom zlatnom godišnjem dobu, o danima kada se ubiru plodovi, truda, rada i svega onog što smo tokom proljeća i ljeta zasadili ili pak posijali. Rana je jesen, evo tek nekoliko dana, mada je još uvijek sunčano i toplo, a to je najpogodnije vrijeme za berbu grožđa koja je ovih dana u tijeku diljem Lijepe naše. Hvala Bogu nije bilo nekih pretjeranih kiša, a i ledeni oblaci su nas ove godine zaobišli, zato je barem, tako kažu oni koji se bave vinogradarstvom, ovo izuzetno dobra godina, što znači da će vino biti odlično kvalitete, a biti će ga i u velikim količinama. Pa kad smo već kod jeseni i berbi vinograda, evo jedne prikladne pjesme na tu temu. U sjećanju meni ostav jesen u mom kraju, kad se veru vinogradi djevojke pjevaju. U to vrijeme
prijatelju pismo o mom kraju. Da se vinogradi djevojke pjevaju. Da dolazi ljeta jela u selo iz grada. I po ljudi je u sve usred vinograda. Da dolazi ljeta jela u selo iz grada. I po ljudi je u sve usred vinograda. Sve je isto kao nekad u našem kraju. I lijepa je jesen došla, djevojke pjevaju. Samo što se drugi šeta s jelicom iz grada. I mrzio je crve kose usred vinograda. Samo što se na sjelicom iz grada i mrzio i crne kose usred vinograda. Turopolje kraju mili ljepi komačka pjesma ovi puro posto mravni. Nek ti suze svakom zorom zlatim obrade, jer me za njih veže noge pusto me drade. Nek ti suze svakom zorom zlatim obrade, jer me za njih vežu noge pusto. Jesen iz pera našeg urednika. Jesen, to je i godišnje doba koje ne volimo baš svi jednako. Netko više, netko manje. No za mene je jesen nešto posebno. Jesen je doba kada se opraštamo od ljeta i pozdravljamo sa zimom. Zamislimo život bez jeseni. Pa kakva bi to promjena bila da zaspimo u toploj ljetnoj noći, a probudimo se u hladnom zimskom jutru. Ma ne zvuči baš lijepo, zar ne? Možda će nekome zvučati čudno, ali meni je u jesen najdraži vjetar. Iako je prilično jak, uvijek je popraćen nekim zvukom. Opisao bih taj zvuk kao zvuk slobode, jer kako me pokušava svojom jačinom gurati, osjećam se kao da ću poletjeti, kao ptica. Također volim jesensko vrijeme jer nije vruće kao ljeti, ali nije opet ni hladno kao zimi. Ljeti je gotovo nemoguće zaspati zbog velikih vrućina, dok u jesen lako utonem u svijet snova. Baš kakav je svijet snova, za mene takva je i jesen. Bajkovita zbog svoje raskoši, plemenita zbog plodova zemlje koje nam poklanja i ugodna zbog najave zime. Jesen postaje posebno doba godine. Za kraj, treba spomenuti da je jesen pravo doba za ljubav, jer zbog hladnoće koja treba doći, svakako da zbližava ljude. Nije li ovo savršeno doba godine? Pajdaši, stara klet na bregu i moj ime jaši. Ja se ne dam, srce vuče, a što ću kod kuće? Nema srcu mira kad tambura svira. Mene zovu vinogradi i moji pajdaši, stara klet na bregu i moj ime jaši. A u kleti susjed pjeva, svi ga redom prate. Krenem kući 5-6 puta, al me uvijek vrate.
ga lijevo desno si mi dam. Zašto uvijek iz Gorica doma moram ići sam? Ja bi pozvao tamburaše da sviraju zadnji caj, a onda bi sa tebi žonom ja u krevet legao spam. Zašto mi se cesta ljulja lijevo desno si mi dam? Zašto uvijek iz Gorica doma moram ići sam? Ja bi pozvao tamburaše da sviraju zadnji caj, a onda bi sa tebi žonom. Sad kod kuće žena viče, dokle ćeš ti tako? Ne pitaj me ništa ženo, nije meni lako. Ja se ne dam, srce vuče, a što ću kod kuće? Nema srcu mira kad tambura svira. Mene zovu vinogradi i moji pajdaši, stara klet na bregu i moji mejaši. A u kleti su se pjeva, svi ga redno prate. Krenem kući 5-6 puta, a me uvijek prate. Zašto mi se cesta ljulja lijevo desno si mi tam? Zašto uvijek iz Gorica doma moram ići sam? Ja bi pozvao tamburaše da sviraju zadnji caj, a onda bi sa tebi žonom ja u krevet legao spam. Zašto mi se cesta ljulja lijevo desno si mi tam? Zašto uvijek iz Gorica doma moram ići sam? Ja bi pozvao tamburaše da sviraju zadnji caj, a onda bi sa tebi žonom ja u krevet legao spam. Zašto mi se cesta ljulja lijevo desno si mi tam? Zašto uvijek iz Gorica doma moram ići sam? Ja bi pozvao tamburaše da sviraju zadnji caj, a onda bi sa tebi žonom ja u krevet legao spam. Saborski zastupnik Mario Radić o skorašnjim uhićenjima govori ovako. Ova uhićenja su poraz premijera Plenkovića, mlađi odlaze jer vide kako se postavljaju direktori. Jedan direktor javne tvrtke i dva zastupnika u pritvoru. Uhićenja podsjećaju na akcije DORH-a prije 10 godina, kada su krenula uhićenja po javnim tvrtkama, a JANAF je sada predmet istraga. Može li se problema načina kadroviranja i upravljanja državnim tvrtkama riješiti i kako? Otkrio je saborski zastupnik Mario Radić. Mi cijelo vrijeme imamo tu situaciju da su natječaji de facto fingirani, što svi priznaju. Čuli smo i razgovor gospođe Zadravec i ministra Beroša, gdje se jasno reklo tko odlučuje o čemu, kaže Radić. Otkrio je i kako bi Domovinski pokret riješio problem kadroviranja. Mi bi riješili tako da okrenemo trenutni redoslijed. Trenutni redoslijed je da prvo ide članska iskaznica i tu se provjeri. Onda nakon toga je li imao školu, pa onda stručnost i poštenje. Treba okrenuti da je prvo stručnost, poštenje, pa članska iskaznica na zadnjem mjestu. Na pitanje ima li on dokaz da je u nekoj javnoj tvrtki nešto fingirano, Radić kaže da u svim javnim natječajima koji budu uvijek bude kandidat koji već otprilike figurira u medijima, smatra da je jedno od rješenja i da se privatizira sve što državi nije potrebno, čime bi se smanjilo polje korupcije. To je jedno od rješenja, ali se ne može sve privatizirati. Imate vode, šume, energetiku i ja mislim da je JANAF jedna od tih firmi koje se ne bi smjelo privatizirati. Energetska neovisnost je jako bitna. Imamo situaciju da ovisimo o puno toga u svijetu, jedna od tih stvari ne smije biti energetika, poručuje. Kaže da bi zapošljavanje stranih državljana na međunarodnom tržištu koje bi vodili hrvatske državne tvrtke bio totalitarni poraz Hrvatske. Kada ste vi premijer i kad postavljate ministre i državne tvrtke, vi morate preuzeti odgovornost. To je nonsens svih nonsensa, kaže. Smatra da su današnje uhićenja poraz premijera Andreja Plenkovića. Izbornik u nogometu postavi igrače i ima loše rezultate. Tko prvi ispašta posljedice? Izbornik, poručio Radić. Ja znam, evo, u posljednjih 90 dana
Mislim da je 50-ak dužnosnika pod istragom, osumnjičeno u pritvorima. Ja mislim da je to malo ipak previše. Kad ljudi mladi gleda u takve stvari, mislim da je to prvi razlog zašto odlaze. Kad vidite kako se postavljaju direktori, državni ispiti, to je tiha revolucija. Nisu izašli na izbore, ali su otišli van, zaključuje saborski zastupnik Mario Radić. Gdje da pođem u srcu, nosim te i ja. Maslina miris u dvoru, čuti nisa. Sjećam se zvona, kad bi me probudila, rekla tebe zovem ja. Majka Dalmacija. Pari more i sunce i kamen i sol, sve leži u tebi, moja Dalmacijo. I nima ljepšeg od mora i galeba dva, jer ti si moja, majka Dalmacija. S materom nedjeljom nami su odlazila, pridom tartarove Bogu donosila. Sjećam se kad bi sa klapom zapivala, pismu tebe zovem ja, majka Dalmacija. Pari more i sunce i kamen i sol, sve leži u tebi, moja Dalmacija. I nima ljepšeg od mora i galeba dva, jer ti si moja, majka Dalmacija. Dalmacija, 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 majka Dalmacija. I riba i more i sunce i kamen i sol, sve leži u tebi, moja Dalmacija. Ovo ne samo da je smiješno, već je i smiješno, a i žalosno. Evo, cijeli tjedan dana Hrvatsku trese afera JANAF i mnogobrojne uhićenja političara iz raznih stranaka, ali ovaj slučaj je možda i presedan unazad nekoliko godina. Umjesto da ga automatski smijene, on ima vremena i to u lisičinama dati ostavku, ali to se događa u takvim strankama. Ništa ni čudno, a ništa ni novo. Dražen Barišić dao ostavku na dužnost u HDZ-u. Stranka umjesto njega bira vršitelja dužnosti. Podsjetimo. Dražen Barišić, gradonačelnik je Velike Gorice, jedan od osumnjičenih u aferi JANAF. Dražen Barišić dao je ostavku na dužnost predsjednika županijske organizacije HDZ-a Zagrebačke županije, priopćili su to službeno iz HDZ-a u ponedjeljak navečer. Podsjećamo kako je Barišić svoj saborski mandat stavio u mirovanje, te povjerio obavljanje poslova iz djelokruga gradonačelnika Velike Gorice svom zamjeniku.
Budući da je podnio ostavku na dužnost predsjednika županijske organizacije HDZ-a Zagrebačke županije, županijski odbor će kao nadležno tijelo iz svojih redova izabrati vršitelja dužnosti predsjednika do izbora novog vodstva županijske organizacije, dodali su u priopćenju. Podsjetimo. Dražen Barišić, gradonačelnik je Velike Gorice i jedan od usumnjičenih u aferi JANAF. Jedino bi bilo čudno u svemu tome da na površinu ispliva ona stara poslovita "Tresla se brda, rodio se miš". Duge su noći, na tebe mislim ja. Od onog dana kada si otišla, kad si mi rekla tvoja i ničija, po rijeci srebro prosu mjesečina. Kad si mi rekla tvoja iličija, po rijeci srebro prosu mjesečina. Tebe nema, voda teče, gdje su naši dani sreće, ljube moja, željo jedina. Smo se sreli, vekar cvao, tekla Neretva. Stoji li još vage bijeli, ispod kojeg smo se sreli, vekar cvao, tekla Neretva. Mojim snovima polijek na rani u hladnim noćima, u srcu bol je i tuga velika, kao što je rijeka pod mostom duboka. This is the voice of Free Croatia. Vi slušate glas Slobodne Hrvatske preko radio postaje WNYE 91.fm New York ili preko naše internet stranice gdje nas uvijek možete slušati na zahtjev Hrvatski radio ny.com. Smo se sreli, vekar cvao, tekla Neretva. Stoji li još vage bijeli, ispod kojeg smo se sreli, vekar cvao, tekla Neretva.
Glas Slobodne Hrvatske iz Zagreba javlja Ante Peran. Proteklih dana top tema u dnevno-političkom životu je nova afera JANAF. Ista je dovela i do sada najžišćeg sukoba između Pantovčaka i Banskih dvora. Naime, kada je uhićeno više osoba u tome slučaju i kada su mediji objavili pojedinosti iz te afere, predsjednik Zoran Milanović obrušio se na ministra unutarnjih poslova Davora Božinovića i premijera Andreja Plenkovića. Optužio ih je javno da su obojica morali znati za sumnje u korumpiranost Dragana Kovačevića, čelnika tako važne državne tvrtke, i prije nego je on ponovno izabran na tu funkciju. Milanoviću je naime nelogično da se, kako kaže, Kovačevića još prije 10 mjeseci pratilo kada je navodno primio mito od 2 milijuna kuna i da se tada nije ništa poduzelo. Nakon toga ga se opet imenovalo na čelno mjesto JANAF-a, a sada uhitilo. Zapitao se zbog čega je to tako. Pri tome izjavio kako je i on nekada bio premijer i da, citiram, zato u tom svijetu za njega nema tajni. Optužio je DORH, državno odvjetništvo, da na kriminalan način, nakon što završi prva faza istrage, daje informacije medijima. To tako dalje ne može, to treba urediti, poručio je Milanović. Obrušio se i na izjavu predsjednika Županijskog suda u Zagrebu Ivana Turudića, te mu poručuju da je on zadnja osoba koja može govoriti o istragama jer je aktivni sudac. U cijelome slučaju pojavilo se ime Jakova Kitarovića, supruga bivše predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, koji se zatekao u takozvanom Kovačevićevom klubu kada je primao mito. Milanović kaže da u tome ne vidi ništa sporno, a sam Kitarović izjavio da tada nije ništa vidio. Ipak, na novinarsko pitanje je li se prije 10 mjeseci odustalo od uhićenja Kovačevića upravo zbog toga jer je tada tamo bio i Jakov Kitarović u vrijeme kampanje za predsjedničke izbore, Milanović je uputio novinare na adresu vlade i ministra unutarnjih poslova. Milanović je potvrdio da uhićeno Kovačevića poznaje već 20 godina, ali tvrdi kako to nema veze sa cijelim slučajem. Na njegove prozivke reagirao je prozvani premijer Plenković. Kaže kako je jako znakovita Milanovićeva rečenica da je bio premijer pa sve zna. Nije sve jedno tko je u Hrvatskoj na čelu vlade. To može biti netko koga zanima što radi DORH i što se radi u kojoj istrazi, a mene to ne zanima. Uopće ne želim znati čime se bave USKOK i policija, rekao je Plenković novinarima. Nadalje tvrdi da Kovačević sigurno ne bi bio imenovan na čelu uprave JANAF-a da je on nešto znao o istrazi. Milanović je dosta egzaltiran i ima nervozne reakcije, rekao je predsjednik vlade, te dodao da bi Milanović trebao dati pojašnjenje ako je išao u Kovačevićev klub. Premijer brani svoga prvog čovjeka policije Božinovića i tvrdi da ni on nije ništa znao o cijelom slučaju. Nastavio je kako u vrijeme njegovog prvog premijerskog mandata nijedan ministar ni šef policije nije dolazio dati informacije u istragama. Ako je istraga tajna, ja za njih ne znam, niti za njih želim znati, poručuje Plenković. Poručio je kako nije dobro da se neki politički akteri i važne institucije poput predsjednika ili dio komentatora čudi da vlada, pravosudna tijela i policija postupaju prema zakonu. Nadodao je da je politika njegove vlade nulta tolerancija na korupciju. Pri tome podsjetio i da su pravni stručnjaci pa i DORH objasnili da ako traju neki izvidi da o njima, temeljem zakona, znaju samo DORH, odnosno USKOK i policija, ali ne i izvršna vlast. Cijeli slučaj alarmirao je pak saborsku oporbu koja je najavila osnivanje saborskog istražnog povjerenstva koje bi trebalo istraživati utjecaj izvršne vlasti na rad neovisnih institucija, moguće zakonodavne rupe u sustavu i sve češće curenje informacija iz velikih istraga. Nikola Grmoja iz Mosta izjavio je da će povjerenstvo kroz svoj rad doći do novih saznanja i načina kako riješiti navedene probleme, pri tome očekuju potporu javnosti, medija i građana. A idući tjedan u Hrvatsku dolazi američki državni tajnik Mike Pompeo. Potvrdio je to premijer Plenković te najavio da bi moglo doći do ukidanja viza sa Sjedinjenim Američkim Državama. Trebalo bi se razgovarati i o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja, situaciji u regiji, kao i Hrvatima koji žive u SAD-u kao poveznici za gospodarsku suradnju, najavio je Plenković. Nije na odmet ne dodati da do posjeta dolazi upravo u vrijeme kada Hrvatska odlučuje između ponuda za novi borbeni zrakoplov. Među njima je i ona američka, koja Hrvatskoj nudi 12 novih najmodernijih verzija glasovitoga F-16, a Hrvatska vojska i dalje očekuje američka oklopna vozila tipa Bradley te donaciju Black Hawk, također američkih helikoptera. I s ovom posljednjom vješću se srdačno iz domovine pozdravlja vaš Ante Peran. Povuci tavaju da se priživi.
vide i prospirići da mi duša mrzne dok škoji se bude ka bi se raniske siti se trve za pobidi dalmatiske kupi krubi slobodnu ako pali krub ne nosi stara će se isti kora al čakula znat se mora. Dicu smo slali, prineze dali, nek trču bosi. Kupi krubi slobodu, ako fali krub ne nosi. Maslina majka, a loza žena, suzu nam pije dalmatinska zemlja, dok škoji se bude, ka bi se raniske. Siti se prve zapovidi dalmatinske. Kupi krubi slobodu, ako fali krub ne nosi. Stara će se isti kora, al čakula znat se mora. Poslali, prineze dali, ne trču bosi. Kupi krubi slobodnu, ako fali krub ne nosi. Dicu smo slali, prineze dali, ne trču bosi. Kupi krubi slobodnu, ako fali krub ne nosi. Kupi krubi slobodnu, ako fali krub ne nosi. Poznato vam je, dragi slušatelji, da mi često u našim emisijama onako iznenada pokucamo nekom na vrata, pa ćemo i ovog jutra svratiti u dom naših stalnih slušatelja, gospođe Ene i gospodina Ante Čogelja, našeg dugogodišnjeg člana Hrvatskog radio kluba, poželjiti im dobro zdravlje i sretne staračke dane. Eto, draga naša Ena i dragi naš Ante, mi ne zaboravljamo svoje članove i slušatelje, tako i vama još jednom svako dobro u životu. Bog neka vas čuva. Zagrljaja. A kad luta počmeš, nikad tome kraja. Tu di sada živi, snađem se ne brini. Ja sam tvoje dite, nareslo na stini. Zagora me rodila, sivo kamena, to je moja krajina, to je moja krajina. Zagora me rodila, usred sivo kamena, to je moja krajina, to je moja krajina.
se često pod toplog komina. Kruba ispod peke, briškule i vina. Zapiva bi tada, ojka bi do zore, pa me srce vuče, zagori. Draga braće i sestre, dragi naši slušatelji, mir vama. Vjerujem da ćemo se ove nedjelje vrlo lako naći u oba sina iz Isusove prispodobe. Mnogo puta kada nas neko pita za uslugu i pomoć, kažemo da, da, naravno, nema problema, odmah. A taj odmah postane malo kasnije i kasnije postane nikada. Ali vjerujem da smo također imali priliku odbiti pomoć. Možda smo bili zauzeti, možda nismo znali kako pomoći, pa smo jednostavno rekli neću ili ne mogu. Ili doista nismo htjeli pomoći. Međutim, taj nas je odgovor kopkao, nije dao da spavamo, malo smo bdjeli, pa na posljedku smo ipak pomogli. Današnji nas evanđelje želi pitati gdje se sada nalazimo u ovom trenutku svoga života. Jesam li ja ovaj sin koji kaže tu sam, ali ostanem samo na svojim riječima, ili sam više kao ovaj drugi sin koji možda do sada odbio slušati, odbio Boga, ali neki nam glas govori iznutra, ajde, digni se, pokreni se, odazovi se. Isus doista zove i skuplja svoju raspršenu djecu. Odazovimo se misnom slavlju, odazovimo se ispovjedi, odazovimo se za pravo obraćenje. Gospodin svakako neće razočarati. Ovog ponedjeljka započinjemo sa katehezama svakog ponedjeljka i četvrtka u 8 sati uvečer u našem pastoralnom centru. Gospodin je koristi upravo ovakve kateheze da dođe do srca mnogih koji su se malo po malo obraćali i postali kršćanima po novom načinu života koji su počeli voditi. Ove su kateheze doista na blagoslov za naša vremena. Započeti će u ponedjeljak 28. rujna, dakle u 8 sati navečer. Također se radujem što će naša misija imati prve pričesti sljedeće nedelje, 4. kolovoza. Pomolimo se za naše mlade članove koji će po prvi puta primiti euharistijskog gospodina. Nadam se vidjeti vas ove nedelje u 11 sati na zajedničkom euharistijskom slavlju. Boži blagoslov i mir želim vam Dodvojan Krinčić, voditelj Hrvatske katoličke misije Blaženog Ivana Merca u Astoriji i do slušanja. Nesta sunca u daljini, Bože mili, kucam zašto. Noć me stigla u tuđini, duša mi u domovini, pa me mori jad da se vratim sad. I po magli i po noći ja bi znao doma doći. Malo selo, male kuće, tu me moje srce vuče, jer u srcu moje rodni dom. Malo selo, male kuće, tu me moje srce vuče, jer u srcu moje rodni dom. Kuc, kuc, kuca bilo mom je srcu milo, kad dođe u bilogorski kraj.
Bilogorka moja je djevojka, Bilogora moje zavičaj. Kuc, kuc, kuca bilo mom je srcu milo, kad dođe u bilogorski kraj. Bilo, Bilogorka moja je djevojka, Bilogora moje zavičaj. Kad ja vidim rodne njive, ljude što na grudi žive, meni koda sunce grane, iz oka mi suza kane, a duša mi sva pjeva radosna. A kad ono vrijeme dođe da se s ovog svijeta pođe, ne tugujte, nego dajte Bilogorsku zapjevajte, pa nek ječi sva Bilogorata. Ne tugujte, nego dajte Bilogorsku zapjevajte, pa nek ječi sva Bilogorata. Kuc, kuc, kuca bilo mom je srcu milo, kad dođe u bilogorski kraj. Bilo, Bilogorka moja je djevojka, Bilogora moje zavičaj. Kuc, kuc, kuca bilo mom je srcu milo, kad dođe u bilogorski kraj. Bilo, Bilogorka moja je djevojka, Bilogora moje zavičaj. Bilogoro, ja te volim, znaj. Ubila se cijela jedna elitna brigada hrvatskih branitelja zbog pljačke i korupcije. Hrvatski sabor rad nastavlja raspravom o izmjenama zakona o koncesijama kojim bi se trebalo unaprijediti transparentnost, jasnoća postupanja i zaštita tržišnog natjecanja u postupku davanja koncesije, a time i hrvatski pravni okvir poslovanja. Saborsko zasjedanje je u sjeni uhićenja u JANAF-u, a raspravu je obilježio i sukob predsjednika sabora Gordana Jandrokovića i zastupnika suverenista Hrvoja Zekanovića. Nakon rasprave došao je red i na slobodne govore. Tako je za govornicu stao i hrvatski branitelj iz Vukovara i zatočenik srpskih logora Stipo Mlinarić Ćipe. Govorit ću o najugroženijoj manjini u Hrvatskoj, a to su hrvatski branitelji. Među braniteljima ima nestalih, invalida, logoraša, ljudi koji su počinili suicid. Danas ću govoriti o braniteljima koji su sebi oduzeli život radi politika koji su već desetljećima ozakonjuju ovdje u Saboru, a njima je bila nepodnošljiva politika hrvatskih vlasti da su digli ruke na sebe. Preživjeli su granate, srbijanske logore, metke, a nisu uspjeli preživjeti hrvatsku politiku. Bili su jači od strahota rata, a nisu se mogli nositi sa strahotama mira, s pljačkama i korupcijom. Svjesno smo kako su se naši suborci ubili zbog antihrvatskih i izdajničkih politika koji su se vodili godinama. Koliko je direktora, menadžera, tajkuna izvršilo suicid zbog pljačke 90-ih? Ubila nam se jedna cijela brigada elitnih vojnika, a znate li zašto? Je li se ikada Sabor sastao radi tog problema? Naše branitelje omalovažavamo. Omalovažavamo i ono što je njima najsvetije, a to je naša domovina, rekao je u nadahnutom govoru Stipo Mlinarić Ćipe i dodao kako se boji da će vladajuća koalicija HDZ-a i SDSS-a donijeti nove zakone koji će ponovno razočarati branitelje. Nakon njega slobodni govor održao i zastupnik suverenista Željko Sačić. Ja danas neću govoriti o četnicima i partizanima, govorit ću o aktualnoj temi koja tišti hrvatske građane. Govorit ću o tragediji i drami nezaposlenih i otpuštenih radnika Sisačke rafinerije.
Upoznat sam s njihovim problemima u velikoj mjeri, oni trenutno proživljavaju osobne drame. Sve to posljedica korupcije, nebrige i prodaje hrvatskih nacionalnih interesa. Kronologiju sramotne prodaje INA-e ne treba ponavljati, no nažalost treba reći da je Fond hrvatskih branitelja sudjelovao u toj prodaji na poticaj i nagovor Ive Sanadera i Jadranke Kosor. Do te prodaje je 900 ljudi mirno radilo u rafineriji, prerađivali su naftu s bijelih polja i treba svakako podsjetiti da su bijela polja također na sličan i kriminalan način prodana strancima. Malo se zna da je INA preživjela i veliki cibernapad, došla je korona kriza i sad imamo više od 90 obitelji koji su ostali bez prihoda, rekao je Sačić. Baby boci, brda i dolina, za Hrvatsku život svoj ste dali. Nek se pamti vaše ime, vaše ime zavijek nek se hvali. Ejli borci našeg plavog mora, Dalmaciju rana vaša boli. Obranili ste svoju mati, na kamenu ime vaše stoji. I kome sad da zvono zvoni, kad vas nema naši mili? Kome sad da stisnem ruku, za slobodu krv ste lili? I kome sad da zvono zvoni, kad vas nema naši mili? Kome sad da stisnem ruku, za slobodu krv ste lili? Hej vi borci zlatokosih polja, Slavonijom krv još vaša teče. Zaboravljeni ne vi niste, vaše ime kiše isprat neće. I kome sad da zvono zvoni, kad vas nema naši mili? Kome sad da stisnem ruku, za slobodu krv ste lili? I kome sad da zvono zvoni, kad vas nema naši mili? Kome sad da stisnem ruku, za slobodu krv ste lili? Za slobodu krv ste lili? Za slobodu krv ste lili? Ovih dana i naš dugogodišnji član Hrvatskog radiokluba, gospodin Mate Kolanović, je proslavio svoj rođendan, pa mu ovom prilikom članovi Hrvatskog radija i urednici dosadašnje emisije želimo svako dobro, dug život u sreći, zdravlju i veselju. Sretan rođendan, dragi Mate! Odavno te lipšu nisam čuja, sve ti riči pizaju ka zlato. Pivaš, oriš, o ljubavi zboriš, ponosiš se imenom i glasom. Štuješ povist zemlju roda moga, uzori tu svak te sluša rado. Tepliš dušu i lagodiš srcu, intrigaješ i staro i mlado. Pismo mora, kamena i škoja,
dalmatinska lipa pismo moja. Prođi noćas pjaco nikale to, zapivaj mi srco nidiš peto. Pismo moja, pismo Dalmacije, uveja bi da mi tebe nije. Ti si moja radost i lipota, zlatna nota i kaplja života. Otvori mi puni strejškure, da te slušam do sitne ure. Klapo moja, pismo me usriči, narani mi dušu lipo driči. Big Apple Benefits, naša jedina osiguravajuća agencija na području New Yorka, New Jerseya. S punih 20 godina iskustva u prodaji i osiguranja, gospodin Mario Kroner naći će vam najpovoljniju policu zdravstvenog osiguranja te osiguranja kuća, restorana, poslovnih prostora ili pak životno osiguranje te mnoga druga osiguranja. A telefonski broj je 646-244-1594. Ti si moja radost i ljubav, zlatna nota i kaplja života. Ti si moja radost i ljubota, zlatna nota i kaplja života. Pismo moja, pismo Dalmacije. I dok se hrvatska javnost zabavlja uhićenjima korumpiranih političara, u gradu Europske kulture Rijeci rade svoj posao kako su naumili, skoro pa neprimjetno i crvena zvijezda petokraka na jednom od riječkih nebodera vidi se iz daleka. Samo je ne vide oni iz Banskih dvora, Markova trga i Pantovčaka, osim pojedinih novinara i branitelja koji se tokom Domovinskog rata i srpske okupacije borili protiv te iste crvene zvijezde na kapama koje kakvih Šljivančanina, Mladića, Karadžića i inih ratnih zločinaca. A evo kako to doživljava hrvatski branitelj Josip Deur. Hvala HDZ-u. Hvala SDP-u. Hvala svim HDZ-ovim i SDP-ovim političkim i koalicijskim partnerima, prebjezima i uguzima. Hvala svim braniteljima i braniteljskim udrugama koje podupiru ovakvu politiku HDZ-a, SDP-a i njihovih koalicijskih partnera. Hvala i svim drugim bespametnim, nedosljednim, nemudrim, obezglavljenim i plitkim politikama, političarima i političkim opcijama koje svojom neslogom i neznanjem dozvoljavaju ovim dvijema partijama da 30 godina vladaju ovom zemljom. Hvala i svim njihovim glasačima. Hvala vama koji prešutno odobravate, vama koji financirate i vama koji to podupirete, jer istu postavljate dan ranije nego je godišnjica pogibelje pokojnog Luki Arijaniću, pripadniku 4. Vukovarske bojne, 3. brigade ZNG-a, koji je po zapovjedi Ivice Arambasa prvi srušio neprijateljske zrakoplove JNA iznad Vukovara 24.8.1991. godine, a koji su na sebi nosili upravo to fašističko-komunističko obilježje i pod istim tim obilježjem palili, ubijali, silovali, klali, protjerivali te etnički čistili sav onaj narod koji je živio na teritoriju Hrvatske, a suprotstavio se velikosrpskoj i četničkoj ideologiji. Rezolucija Vijeća Europe je u cijeloj Europi zabranila i traži hitno uklanjanje svih fašističkih, komunističkih i totalitarnih simbola sa javnih površina i prostora, samo smo mi Hrvati pametni, tumačimo to na svoj način, te iste te zabranjene simbole postavljamo. Ovo namjerno činite, dozvoljavate i podmećete ovom napačenom narodu kako bi se međusobno još više klao dok vi potpuno slobodno i bezbrižno pljačkate i pustošite nacionalne resurse i sva blaga koja nam je Bog dao kako bi mogli biti
suverena i samostalna država. Crvena zvijezdo, srušena si 24. kolovoza 1991. godine iznad Vukovara, bez odobrenja državnog vrha, srušena ćeš biti ponovno, rekao je hrvatski branitelj Josip Deur. Srećo moja, najveća i jedina, ne, nije to od vina, ovo ti je živa istina. Ako nam ne bude sve kako smo htjeli, vratit ću se tamo, tamo gdje je kamen bijeli. Hercegovina, moja druga domovina. Ako me i budu optužili vješto, vratit ću se tamo. Tamo ima ono tajno nešto. Blizu mi je Hercegovina, moja druga domovina. Ako me i budu optužili vješto, vratit ću se tamo. Tamo ima ono tajno nešto. Granice kažu zato postoje, da čuvaju poštene i one što se vole. Ako nam ne bude sve kako smo htjeli, vratit ću se tamo, tamo gdje je kamen bijeli. Blizu mi je Hercegovina, moja druga domovina. Ako me i budu optužili vješto, vratit ću se tamo. Tamo ima ono tajno nešto. Blizu mi je Hercegovina, moja druga domovina. Ako me i budu optužili vješto, vratit ću se tamo, tamo ima ono tajno nešto. Vratit ću se tamo, tamo ima ono tajno nešto. Tamo ima ono tajno nešto. Gdje si bio 91. Pitanje koje bi trebalo značiti tko je veći domoljub, tko je veći Hrvat, pitanje koje bi trebalo biti, odnosno značiti da si bio u Domovinskom ratu, proživio si svojim suborcima sve i svašta. Pitanje koje pred izbore nekima puno znači da bi nekog uzdigli kao bolje kandidata ili bi se nekome dala packa, po meni je važno pitanje, ali još važnije tko ga ima pravo postaviti. Tu je cijela kemija. Tko ima pravo nekog pitati gdje si bio 91. To može samo onaj koji će započeti rečenicu. 1991. godine bio sam pripadnik te i te postrojbe, bio sam na tom i tom ratištu i točka. Nema ali. Ona bojna, političara, sportaša, umjetnika, glazbenika, bla, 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 koji su statusne branitelja dobivali po drugoj osnovi, koji su odlikovani po zaslugama u drugim granama, oni koji su članstvo dobivali zbog tog što im je to netko dao, ako možete primijetiti odlomak prije, onda možete postaviti to pitanje. Ali dok netko postavi to pitanje, a životopis osim datuma rođenja do 91. ili 92. nije vidljiv, dobiva naziv dragovoljca Domovinskog rata. Dobiva odličja za rad u civilnom sektoru.
Pitanje je kako je to dobio i za ratne zasluge, je li mogao biti u isto vrijeme na 2, 3, 4 mjesta? Mada ima i takvih kod nas, pa uz sve civilne zasluge, ajmo mu dati i braniteljski udio. A kad treba stati u zaštitu branitelja ili nešto govoriti na temu branitelja, normalno da pojma nemaju. Jonat, gdje si ti bio 91. Ja sam bio u MUP-u, a već 90. sam nešto vidio u Zadarskom zaleđu. A 91. aktivno pružio otpor agresoru na zapadnoslavonskom bojištu. Dragovoljac jesam, odlikovan jesam, ali nisam veći Hrvat od drugih, napisao je na portal dnevnih novosti hrvatski branitelj Dražen Šemovčan Šeki. Žive slike urasle su ume, puna duša livade i šume, stare pjesme listaju albume, teče Drava uspomene šume, ti si zimka, jabuka i zdenac, bez tebe sam svuda do tebe nac. Kad te trebam kažeš samo svrati, ti si ista, ti si moja mati, kad sam dužan u tijeku mi nosiš, il me sretna radosnicom rosiš, gdje god bio samo mislim na te. Sve mi dao zade, kad sam dužan u tijeku mi nosiš, i me sretna radosticom rosiš, gdje god bio samo mislim na te. Pod radino sve mi dao zade. Polako, pitaj svirce ako ne znaš kako, a pred zoru kada čardaš krene, svojim virom zagrli i mene, željo moja i mi svijeću drni, i me kotom drapskom me ogrni. Ne štedi pjesme ni svirača, zim se svojoj podravini vraća, kad sam dužan u tijeku mi nosiš, i me sretna radosnicom rosiš, gdje god bio samo mislim na te. Podravino sve mi dao zade, kad sam tužan u tijeku mi nosi, i me sretna radosnicom rosiš, gdje god bio samo mislim na te. Podravino sve mi dao zade, gdje god bio samo mislim na te. Ivan Rakitić oprostio se od reprezentacije. U ponedjeljak je hrvatska nogometna vrsta doživjela šokantnu vijest. Ivan Rakitić oprostio se od reprezentacije. Nakon 106 utakmice i 15 golova za Hrvatsku, u ponedjeljak se od reprezentacije oprostio Ivan Rakitić Raketa. Hvala ti na svemu. Iako će trebati pucati 5.11. terac za pobjedu, zovemo te.
napisali su na Facebook stranici HNS-a. Oproštaj od hrvatske reprezentacije mi je najteža odluka u karijeri, ali osjetio sam da je ovo trenutak kada moram prelomiti i donijeti tu odluku. Uživao sam u svakoj utakmici koju sam odigrao za svoju domovinu, a nezaboravni trenuci sa svjetskog prvenstva ostaće mi među omiljenim uspomenama u životu. Uvjeran sam da i dalje imamo sjajnu momčad koju čeka svjetla budućnost, a svojim prijateljima i suigračima u reprezentaciji želim svu sportsku sreću svijeta u narednim izazovima, a u meni će imati najvećeg navijača, izjavio je Ivan Rakitić povodom svog oproštaja. Hrvatska će Rakitića pamtiti po 13 godina požrtvovne borbe za hrvatski dres. Ivan je u počecima svoje karijere donio i veliku odluku, iako je odrastao u Švicarskoj zbog svog oca, odabrao je Hrvatsku. A to mu je, kako je i sam jednom prilikom rekao, jedna od najboljih odluka u životu. Rakete vatrene pogurao u četvrtfinale i polufinale svjetskog prvenstva u Rusiji, tako što je zabio odlučujući 11 terce pri završnom raspucavanju, te u konačnici osvojio srebrnu medalju. Hvala ti, Ivane, za sve što si učinio za naše vatrene i za našu Hrvatsku. Dobra večer, zlatni kraju, dobra večer, dome moj. Tu sam rođen, tu me znaju, tu ću smirit nespokoj. Dobra večer, moja draga, gorak sav je život moj. Stare prijatelje zovi, pa nam stavi sve na stvoj. Moja mare, lipa mare, daj nam svima malo kruva i pršuta crnog vina. Moja mare, lipa mare, ti anđele moj. Moja dušo, moje zlato, zatancajmo, sveća voli naša klapa, zakantajmo. Moja dušo, moje zlato, ti anđele moj. Ma još sam tvoj. Zlatni kraju, tebe ljubim, dome moj. Tebi ja se vraćam dušo i zauvijek bit ću tvoj. Moja mare, lipa mare, daj nam svima malo kruva i pršuta crnog vina. Moja mare, lipa mare, ti anđele moj. Zatancajmo, sveća voli naša klapa, zakantajmo. Moja dušo, moje zlato, ti anđele moj. Moja dušo, moje zlato, zatancajmo, sveća voli naša klapa, zakantajmo. Moja dušo, moje zlato, ti anđele moj. Ma još sam tvoj. Kraju naše današnje emisije, evo nešto što nije iz rubrike Vjerovali ili ne, ali nam ipak vjerujte. Bez imalo srama, taj isti Dragan Kovačević, na kojeg smo potrošili skoro pola emisije Vjerovali ili ne, uređivao je svoju gromnicu na Mirogoju uz bog Draženu Petroviću, Ivici Račenu, koja vrijedi oko pola milijuna kuna.
Kad na Mirogoju krenete sjeverno od zida Boli, prvo ćete naići na grob Ede Murtića, kojemu je nadgrobni spomenik u biti jedna od njegovih slika, pa zatim na skromni grob Ivice Račana, u produžetku desno je grob glumice Ene Begović, pa zatim košarkaša Dražena Petrovića, blago lijevo je posljednje prebivalište maestra Vjekoslava Šuteja. Uz široku stazu ispod kestena redaju se zatim imena ljudi koji su svaki u svojem području djelovanja ostavili neki trag u hrvatskoj povijesti. Velimir Kljajić, Milan Horvat, Istok Puc, Josip Guže, Marko Veselica, a zatim je tu najveći od svih grobova. Golema, crnim granitom obložena grobnica u koju stane čak 8 ljesova. Na njoj nema imena, nema oznake. Ona pripada Draganu Kovačeviću, netom uhićenom šefu državne tvrtke JANAF, kojega se tereti za primanje mita od 1,96 milijuna kuna. U nastavku je grob stolno tenisača Dragutina Šurbeka i najugledniji list papira na kojem je ispisano ime nedavno preminulog Rajka Dujmića. Nastavak aleje ispod kestena je prazan. Posebno gradsko povjerenstvo će ocjenjivati je li netko svojim radom zaslužio imati grob u toj aleji i to tek nakon smrti. Kovačević je jedini koji je mjesto dobio, to jest kupio za života, a ta mjesta se inače ne mogu kupiti, a potpuno je nejasno po čemu je on zaslužan, kazao je sugovornik iz groblja. Službeni odgovor gradski groblje Štur, ali smo neslužbeno doznali da su Kovačeviću dodijeljena čak dva grobna mjesta. Za to je platio između 200 i 300 tisuća kuna. On je u biti dobio samo komad parcele u svojem trošku, je napravio grobnicu u koju je sveukupno uloženo barem 200 do 250 tisuća kuna. Ona sad vrijedi barem pola miliona kuna, rekao je jedan od sugovornika. Pamtim te dok mi sjećanje stiže, uvijek si bio na pravom mjestu i vatri bliže. Po krvi brate, po kruhu vuče, to što sad jesi ponio nisi iz ove kuće. Otkud ti pravo, otkud ti pravo reći da zemlju ti ovu voliš više od mene? Pa nisam ni ja nikada bio kopile tuđe, već dijete krvi i loze njene. Otkud ti pravo, otkud ti pravo da svoje mrziš, znaš sve a šutiš kao zaliven? Kada ćeš i ti isto ko i ja jednom kad umreš zastavom njenom biti pokriven? Gledam te kako lažeš bez stida, one što dalje ne mogu jer su stigli do zida. Svi jednom plate jer ima Boga, platit ćeš i ti za svaku suzu naroda svoga. Ma otkud ti pravo, otkud ti pravo reći da zemlju ti ovu voliš više od mene? Pa nisam ni ja nikada bio kopile tuđe, već dijete krvi i loze njene. Otkud ti pravo, otkud ti pravo da svoje mrziš,
znaš sve, a šutiš kao zaliven. Kada ćeš i ti, isto ko i ja, jednom kad umreš, zastavom njenom biti pokriven. Putujete li u domovinu ili bilo kuda po svijetu, za vaše putovanje provjerite se agenciji Croatia Travel, koja vam stoji na usluzi punih 50 godina. S bogatim iskustvom, javni bilježnik Boris Miketić stručno vrši sve vrste prijevoda, ovjerava vaše dokumente, sastavlja punomoći i pomaže u drugim pravnim poslovima. Za sve informacije vezane uz navedeno, broj telefona je 718-726-6700. Bilo kuda, skraćen svuda. Kada ćeš i ti, isto ko i ja, jednom kad umreš, zastao mjero. U srcu Astorije već 50 godina Rudar klub u svom restoranu nudi razne domaće delicije hrvatske kuhinje. Od mesnih i ribljih specijaliteta, istarskih fuža i njoka do raznih štrudla i palačinki, a uz to i fina domaća vina. Iz Rudar kluba nas obavještavaju da restoran radi svakim danom osim ponedjeljka i to od podne. Posluženi možete biti ispred restorana Rudar kluba, a također poslužujemo i topli obrok zvani kablec, a tu je i happy hour za naše posjetitelje. Adresa je 34 01 45. ulica Astoria, New York. Za sve informacije nazovite Rudar klub na 718-786-5833. A znaš da i ti, isto ko i ja, jednom kad umreš, zastavom njenom, bit ćeš pokriven. Ako je i tebi već dosta jednog okusa, opusti se! Isprobaj Linoladu u 5 različitih okusa. Ako se ne možeš odlučiti, sjeti se da je Linolada Gold baš svakog puta zlatna ideja. U palačinki, na kruhu ili na žlici, uvijek je neodoljiva. Linolada, razmaži me sada! Sve što smo vam ovog subotnjeg jutra imali za reći, rekli smo vam i nadamo se da nismo, ne daj Bože, s nečim pretjerali. Ako jesmo, vi naravno oprostite, biti će bolje, obećajemo drugi puta. Jedno svakako morate znati da smo se potrudili kako bi vam uljepšali i ovo subotnje jutro. Emisiju koja upravo završava uredio i glazbu odabrao Ivica Gašparić, a kroz program vodila vas je Jasna Prelec. Do sljedećeg slušanja, Bog s vama. I češćerica bečara, što ne tražiš momka boljega. A ja njoj zi ispod glasa, velim nema meni spasa, volim samo njega jednoga. On je ljubav ponajveća i najveća moja sreća, kad ga vidim srce zaigra. Znaj, ne može sretan biti, ko se ne zna veseliti, veseli se majko jedina. On je ljubav ponajveća i najveća moja sreća, kad ga vidim srce zaigra.
zna i ne može sretan biti, ko se ne zna veseliti, veseli se majko jedina. Ti si lipa kao slika, poljubi me milo pogleda. Viruj mamo, tad mi dođe, u birtiju s njim da pođem, pa da i ja častim odreda. On je ljubav po najveća i najveća moja sreća, kad ga vidim srce zaigra. Znaj, ne može sretan biti, ko se ne zna veseliti, veseli se majko jedina. On je ljubav po najveća i najveća moja sreća, kad ga vidim srce zaigra. Znaj, ne može sretan biti, ko se ne zna veseliti, veseli se majko jedina. Veseli se majko jedina. Slušali ste Glas Slobodne Hrvatske preko radio postaje WNYE 91.5 FM New York i preko naše internet stranice croatianradionew.com. S time, dragi slušatelji, završavamo naš današnji program. Slušajte nas i sljedeće subote preko iste radio postaje. Emisiju uredio, glazbu odabrao i tonski realizirao Ivica Gašparić, a program vodila Jasna Prelec. Dragi naši slušatelji, sve vas lijepo pozdravljamo iz studija u Story, uz pozdrav, Bog i Hrvati.